Poštovani gledatelji, dobar dan. Pozdravljamo vas na početku prve ovotjedne emisije na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je ministar državne imovine Mario Banožić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, povod vašeg dolaska u Dubrovnik je lijep. Imali ste i sastanak sa gradonačelnikom Matom Frankovićem, županom Nikolom Dobroslavićem. O čemu ste razgovarali? Evo, danas je to bila jedna koordinacija koju inače župani imaju u svojim županijama. Na jedno je razgovor koji je došao još u jesen ove godine, možda nekakvih mjesec i pol dana nakon što sam preuzeo mjesto ministra državne imovine. Imali smo jednu koordinaciju sa svim županima u Republici Hrvatskoj, zajedno u suradnji sa njihovom zajednicom županija, gdje smo razgovarali u biti o tome što je zadaća ministarstva državne imovine u odnosu na jedinice lokalne samouprave, regionalne uprave, gdje župane vidimo u biti kao rješenje svih problema u kojem se ministarstvo državne imovine u tom trenutku nalazilo po pitanju predmeta. Rješenje sam vidio tome prvenstveno što sa zakonom o sustavu državne uprave sa 31.12.2019. godine dobijaju jako velik broj poslova koji će nama pomoći u samom radu pri rješavanju predmeta, ali isto tako sa dobivenim oblastima se ubrzavaju određeni procesi koje županija kao i nositelj razvoja i sutra kao tijelo koje će provoditi zakone će uveliko pomoći Ministarstvo državne imovine i svim ostalim resornim ministarstvima. Upravo takav jedan sastanak je rezultirao da je prezentirano da 2.379 zahtjeva se odnosi na razne projekte, razne ugovore, razne zahtjeve koje dolaze od jedinica lokalne samouprave, gdje pojedini zahtjevi stoje već nekoliko godina, gdje zahtjevi možda će nekima isteći do kraja ove godine i rok za podnošenje. Tako da jednostavno stvorio se jedan zaključak da će Ministarstvo državne imovine ići prema sa županima po terenu, da ćemo prolaziti koordinacije sa gradonačelnicima i načelnicima i na listu mjeseca prolaziti svaki predmet koji treba završiti. Danas konkretno smo razgovarali o 55 zahtjeva koliko stoje ispred Dubrovačko-neretvanske županije, toliko je još ostalo tih ukupnih 2.379. Treba naglasiti da ove tri godine od kako je ministarstvo osnovano do sada riješeno konkretno 43 zahtjeva. Od toga 24 zahtjeva su zahtjevi koji se odnose na ugovore o darovanju ukupne vrijednosti 68,5 milijuna kuna. Dva velika ugovora kupoprodajna koje se ukupne vrijednosti 16,8 milijuna kuna, onda imamo tabularne izjave, 5 tabularnih izjava i postoji još određeni broj zahtjeva koji jedinice lokalne samouprave prema današnjem dogovoru će podnijeti prema Ministarstvu državne imovine. I to je ono što je bila u biti danas i osnova toga razgovora, gdje jedinice lokalne samouprave imaju rok do 31.12.2019. godine, znači podnijeti sve zahtjeve za tabularnim izjavama, znači tu se konkretno odnosi na svu onu društvenu infrastrukturu, vrtiće, igrališta, pa evo čak i one nekakve infrastrukturu koja se odnosi na nekakve nogometne klubove, sportske klubove, sve ono što donosi u biti kvaliteti života na njihovom području, njihove jedinice lokalne samouprave. Isto tako imamo i dio zahtjeva koji su nešto složeniji, odnosno imaju u sebi određene pravne probleme, odnosno imaju možda nekakve zahtjeve koje se tiču prostornog planiranja. I jednostavno, evo, to je bila jedna osnova za razgovor u budućnosti na koji ćemo način funkcionirati i razvijati se. Ovo će imati za jednu posljedicu da će Ministarstvo državne imovine dobiti jedan alat koji će dalje proslijediti resornom ministarstvu, to će biti konkretno Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, jer znamo da sve te jedinice imaju realno male proračune i da kada mi napravimo određeni ugovor, da li to bilo darovanju, zakupu, kupoprodajni ugovor, nešto, postoji jedan taj dio koji se odnosi da u roku 5 godina moraju privesti projekat svrsi i tada nastaje biti problem jer jedinice lokalne samouprave svoje skromne proračune nemaju novaca i za tehničku dokumentaciju ili realno nemaju mogućnosti sa administrativnih kapaciteta napisati projekat, kandidirati ga negdje ili ako već su ga kandidirali i treba ga provesti pa nemaju novaca za sufinanciranje i tako. Jel? I to bi biti bio taj alat s kojim bi išli prema Ministarstvu regionalnog razvoja za iduće proračunsko razdoblje. Znači do 2030. godine pokušamo složiti dinamiku iz ovih projekata koji idu iz Ministarstva državne imovine.
Također postoji jedan dio zaključaka se odnosio na projekte koji su započeli na ovom području, konkretno govorimo o Lastovu, o Mljetu, o budućoj marini u Pločama, znači koji u sebi imaju određeni oblik složenosti, recimo da se nalazi kao pomorsko dobro. Znamo da pomorsko dobro nije bez obzira što je riječ o državnoj imovini gdje je upisana Republika Hrvatska, ali je pod upravljanjem Ministarstva prometa mora i veza, gdje jednostavno s njima pokušavamo pronaći jedan model natječaja kako bi te projekte stavili u funkciju. Sve u svemu zaključio bi evo da uz pomoć župana Dobroslavića, uz pomoć njegovog tima napravljen jedan kvalitetan sastanak koji je rezultirao određenim zaključcima i znamo što nam je činiti. Dakle, zadovoljni ste onda suradnjom s Dubrovačko-neretvanskom županijom. Kada ste preuzimali dužnost, zapravo rekli ste kako će vam to biti jedan od prioriteta jačanje te suradnje s jedinicama lokalne i regionalne uprave. Pa da, to ja sam sad ispričao u biti jedan pravac, znači što država čini za jedinicu lokalne samouprave, koliko ih razumije o njihovim projektima, koliko im daje podršku, potporu, koliko želi svoju politiku Vlada Republike Hrvatske podrediti stanovništvu Republike Hrvatske. Ali s druge strane, očekujem podršku u sređivanju imovine. Znate da mi evo već dugi niz godina pokušavamo srediti našu evidenciju državne imovine koja se sastoji i od nekretnina, ali isto tako od pokretnina i raznih udjela u tvrtkama. Ali isto tako postoji jedan dio procesa koji jednostavno zbog loše provedenih postupaka pretvorbe, da li slučajno ili namjerno, zbog samih postupaka privatizacije nastala su određena sporovi nad određenim nekretninama. I to je dobro što mi znamo koje su te nekretnine u pitanju. Međutim, ne znamo njihovo upravljanje. U nemali broj slučajeva, pogotovo kad je riječ o stanovima ili poslovnim prostorima, imamo osobe koje nemaju potpisane ispravne ugovore sa Ministarstvom državne imovine, sa Republikom Hrvatskom i tu očekujemo prvenstveno pomoć jedinica lokalne samouprave da kroz sustav komunalnih naknada, kroz sustav onoga što oni imaju uvid kroz svoje javne financije, da pokušamo biti ući u trag koji su to subjekti i da napokon sredimo taj sustav. Također nam je zadatak da ćemo to učiniti do kraja ove godine i da ćemo svesti se broj na evidenciju i drugi korak upravljati tim objektima, a cilj će nam biti do kraja mandata da napravimo financijsku procjenu za sve te nekretnine, odnosno da kažemo sa krajem mandata koliko je to Republika Hrvatska sa osnivanjem Ministarstva državne imovine uprihodovala, odnosno što je to još ostalo iza nas, što će biti za nekakvu buduću vladu, odnosno za nekakav novi korak, da li će se nastaviti u obliku Ministarstva državne imovine ili ne, to ćemo vidjeti. Jel? Ali definitivno da je riječ o jednom resoru koji evo, bio je nužan za napraviti i tu stvarno vlada je skupila jednu veliku hrabrost na početku mandata da se uhvati jedan koštac, da pomogne jedinicama lokalne samouprave, ali isto tako da napokon uvede reda u svoju imovinu, da se napravi jedna kvalitetna inventura i da to nastavi jednim normalnim tijekom. Svjedoci smo evo i ovdje u Dubrovniku, bilo je ratnih stradanja. Nažalost, kad pogledate, mnogi ljudi su se borili za Hrvatsku, a s druge strane, u isto vrijeme neko pokušavao kroz pretvorbene procese doći do nekakvih vrijednih nekretnina i sada je prilika i odluka vlade da tome se stane na kraj, da se pokuša to vratiti. Također, evo tu očekujem pomoć jedinica lokalne samouprave, znamo da su mnoge tvrtke upravo na tom području i one nam isto pomažu i kroz pokrenute sudske procese, ali isto tako i kroz definiranje i kroz katastar i kroz imovinsko-pravne odnose koji su već zatečeni. Evo, dakle, upravo ta evidencija koju vi imate u ministarstvu često puta ne odgovara činjeničnom stanju na terenu. Zanima me kakva je situacija na krajnjem jugu? Pa evo, kod vas je u biti najveći problem proizlazi ne samo kod vas na jugu, većina je to primorskih županija gdje je nažalost, u jednom trenutku je došlo do upisivanja jedinica lokalne samouprave umjesto Republike Hrvatske. I to ne bi ništa bio problem da se nije pojavljivala prodaja tih nekretnina trećim osobama, gdje pojedini postupci, znači ne govorim sad konkretno za Dubrovačko-neretvansku županiju ni za bilo koju jedinicu lokalne samouprave, nego govorim generalno za cijelu primorsku regiju, da je velik broj predmeta na državnom odvjetništvu, jer postoje određene nejasnoće u tim postupcima i sad se to isto pokušava riješiti. Jel? Tako da u toj evidenciji, kao rekao sam, da je već samim tim ako jedinica lokalne samouprave uredno vodila postupak, nama je uvelike pomogla. Naravno, tu postoji jedan dio ljudi koji je
nesvjesno ostao oštećen, znači gdje imaju svoju kuću, imaju svoj objekat, a da im se temeljem zakona upisala Republika Hrvatska u njihove okućnice ili nešto. To je sad što rješavamo sa Ministarstvom pravosuđa. Evo i danas je bilo upitano upravo na ovoj koordinaciji kako pomoć fizičkim osobama da taj dio se isto razriješi. Ja vjerujem da ćemo kroz Ministarstvo pravosuđa doći na kvalitetno rješenje gdje će se ti procesi ubrzati. Preuzeli ste ministarstvo od bivšeg ministra Gorana Marića. Biste li rekli da nastavljate politiku onim putem koji on zacrtao ili... Pa teško je tu reći da jedan ministar zacrtao nekakvu politiku. Ja ću reći da je to politika Vlade Republike Hrvatske od samog trenutka osnivanja ministarstva, kasnije donošenja zakona o državnoj imovini, zakona o zakupu. Evo sad imamo u pripremi zakon o neprocijenjenom građevinskom zemljištu koje vjerujem da će biti do početka iduće godine u saborskoj proceduri. Imamo nedavno je prošla i strategija upravljanja državnom imovinom 2019-2025. godina. Tako da radimo u biti na dokumentima koje je Vlada Republike Hrvatske definirala kao nužne za sređivanje stanja imovine. Goran Marić kao ministar koji je bio prije mene, mogu samo reći da taj posao jako dobro obavljao. Dočekalo me stvarno u ministarstvu jedno uredno stanje što se tiče ljudi koji su i zaposlen kao službenica, ali isto tako kao dužnosnici, jedna atmosfera koja mi je pomogla da u biti vrlo brzo uđem u same procese, u predmete. Evo vidimo u konačnici da sada možda nekakva 3 mjeseca od imenovanja, mislim da možemo se pohvaliti određenim rezultatima na terenu. Konkretno, i danas ćemo imati i danas ovdje u općini Konavle imati dodjelu određenih ugovora, gdje završavamo nekakve procese koji su bili rezultate vlade još od 2017. odnosno 2018. odnosno iz veljače 2019. godine kad je donešena odluka za dodjelu darovanja određenih nekretnina na području Dubrovačko-neretvanske županije. Tako da kažem još jednom, politika vlade je definirala procese, ministar Goran Marić ih jako dobro vodio, a ja nastavim ih još više ubrzati. To će biti moj cilj za ovu godinu. Spomenuli ste dakle jedan od povoda vašeg dolaska danas u Dubrovnik i obilježavanje dana općine Konavle. U 18 sati je i središnja svečanost općinskog vijeća općine Konavle. Dakle, općini Konavle darovat će se vrlo vrijedno zemljište na kojem će se graditi osnovna škola u Cavtatu. Da, imamo znači dodjelu zemljišta ukupne 18.000 kvadratnih metara, procjene vrijednosti 11 milijuna kuna, gdje evo i općina Konavle uistinu može biti zadovoljna, ali imali smo zaključak vlade iz rujna 2018. godine, odnosno donešene odluke na sjednici vlade u veljači ovdje u Dubrovniku, gdje uz određene izmjene zahtjeva u biti došli smo do toga da pomaže se općini izgraditi osnovna škola Cavtat, gdje jednostavno vlada još jednom pokazuje svoj orijentir u radu, da razumije potrebe jedinica lokalne samouprave, da razumije potrebu za kvalitetom života u određenim sredinama. Iskreno mislim da će i žitelji općine biti zadovoljni s tim, ali evo vjerujem da ćemo i za ostale projekte dati podršku u budućnosti. Prije točno 2 godine općini Konavle također je ustupljeno upravljanje tvrđave na Prevlaci. Možemo li očekivati još neka darovanja u tom smjeru za tu općinu? Pa evo, postoje još određeni zahtjevi koje ja vjerujem da će biti danas prilike isto još razgovarati jednom poslije sjednice vlade. Ovo što govorite na tvrđavi na Prevlaci, ugovor je potpisan prije 2 godine. Tu treba prije svega zahvaliti se društvu prijatelja starina, Dubrovačkih starina, gdje zahvaljujući njihovoj ideji i širini promatranja cijelog projekta dobit će se uistinu jedan vrijedan muzej austrougarske mornarice, akvari, gdje će dobiti jednu cjelovitu priču i možda najbolji način kako se u biti aktivira državna imovina uz pomoć suradnje jedinice lokalne samouprave. Znači sad vam možda to najbolji primjer kako se na ova 2 projekta kako se pokazuje odlučnost jedinice lokalne samouprave da traži, da zahtjeva državnu imovinu, na koji način želi staviti jasan pravac kako se stavlja ta državna imovina, ali s druge strane imamo Ministarstvo državne imovine koja spremno i brzo odgovara na takav zahtjev. Ja bih volio da ovakvi budu primjeri u cijeloj Hrvatskoj i da možemo istinu se pohvaliti za 5 do 6 godina kako su ti projekti nastali. Tako je. Što je s Kuparima? Jako dugo se čeka da se steknu uvjeti kako bi koncesionar Avenue ulaganja krenuo u investiciju. Pa ovako, znači što se tiče Avenue ulaganja, možemo reći da taj ugovor o koncesiji koji je potpisan, on uistinu
ima svoju pravnu snagu, znači tvrtka je ispunila sve uvjete tijekom ugovora. Ovdje je malo problem bio nastao po pitanju ukupnog plana urbanizma, znači riječ je o prostornom planiranju gdje jednostavno se definiraju pojedini dijelovi na tim česticama i kad taj dio bude završen, a mislim da će biti vrlo skoro, jer kog sam danas razgovarao sa načelnikom i evo i u posjeti smo u popodnevnim satima tom području, znači prostorni plan je na suglasnosti u resornim ministarstvima, znači da će ubrzo i proći sve ostalu proceduru. Nakon toga Evine ulaganja DOO, znači imaju započeti njihov investicijski proces, ja vjerujem iz ozbiljnosti njihove da će to na kraju privesti svrsi. Ministar Marić navodno je i najavljivao, pošto su se nekoliko puta ti aneksi produživali, da možda postoji mogućnost ukidanja koncesije, je li ta opcija otvorena? Ne, nema potrebe, zato što je, znači kako sam rekao, ugovor je što se tiče Evine ulaganja u potpunosti ispunjen, a prostorni plan je taj koji će još definirati neke njihove aktivnosti. Znači, ne treba ljude kriviti što prostorni plan još u sebi ima neke određene zahtjeve. Tu dajem i podršku načelniku Župe Dubrovačke, jer upravo kroz prostorno planiranje možda najbolji model kako jedinica lokalne samouprave može moderirati, odnosno upravljati svoj razvoj. Nedavno je i priča u Zatonu koja je punila medijski prostor sretno završila. Naime, parkiralište, tako su ga barem Zatonjani koristili, državna imovina koju je država prepustila gradu Dubrovniku. Grad je sad najavio da će tu otvoriti sportsko-rekreacijski centar do kraja ove godine. A da, znači sad sam vam rekao i način rada Ministarstva državne imovine. Ako je riječ o nekakvoj infrastrukturi koja je društveno korisna, tada jedinice lokalne samouprave imaju pravo zatražiti, odnosno podnijeti zahtjev za darovanjem. A kada je riječ o nekakvoj komercijalnoj djelatnosti, kao što je slučaj parkiranja, znači svi mi plaćamo parking u određenom dijelu grada, tada je riječ o komercijalnoj djelatnosti, ne može biti riječ o darovanju. Potom je po toj logici bio objavljen natječaj za Zaton, gdje jednostavno pojavile se dvije ponude, ali lokalno stanovništvo je izrazilo nezadovoljstvo, jer to je navodno jedini pravac kojim se povezuje mali i veliki Zaton, gdje jednostavno ljudi, žitelji su negodovali zbog toga, upravo u razgovoru sa predstavnikom jedinice lokalne samouprave, koji je uspio artikulirati to nezadovoljstvo stanovništva. Natječaj nije okončan, odnosno išlo se u podnošenje zahtjeva od strane jedinice lokalne samouprave gdje su modelirali jedan prostor koji se zove rekreativna zona koja će doprinijeti kvaliteti života stanovništva i na taj način dodijeljeno i zemljište. Dodijeljeno sukladno Zakonu o državnoj imovini na 5 godina i ja vjerujem da će se privesti u to vremenu svrsi. Eto, upravo je i župan Nikola Dobroslavić nakon današnjeg sastanka izjavio da nema boljeg modela upravljanja državom od ovoga zapravo da se sve da u ruke jedinicama lokalne uprave. Pa ja ne bih rekao da se sve da, ali ono što doprinosi kvaliteti života, to da, tu se slažem s njim. Ali ono što se odnosi na direktnu investiciju, evo sad rekao sam iz početka razgovora da postoji još uvijek nekakvi problemi koji nastaju ako bude sve prepušteno odluci jednog čovjeka. Znači, mi imamo sustav koji se odnosi na Zakon o državnoj imovini, Zakon o zakupu, sutra Zakon o neprocijenjenom zemljištu, strategiju koja jasno pokazuje proceduru. Ukoliko postoji strani investitor, odnosno nekakav ulagač, ne mora biti nužno strani, koji ima želju investirati, naravno da će kontaktirati jedinicu lokalne samouprave. Jedinica lokalne samouprave kroz prostorno plansku dokumentaciju će reći da li prihvaća nešto ili ne prihvaća, a tada će Ministarstvo državne imovine ispisati sukladno navedenim zakonima i strategiji ispisati natječaj. Na natječaj će se investitor javiti i proces će biti zaključen. Znači, tu jedinica lokalne samouprave nema nekakvu nužnu potrebu. Odnosno, ako misli da jedinica lokalne samouprave iz određenih razloga, političkih, gospodarskih, bilo kako, misle da taj proces može napraviti bolje, kvalitetnije, tada se slažem da jedinica lokalne samouprave kupi tu zemlju po određenoj procjeni od države. Zašto ovo govorim? Pa zato ako bi mi darovali takvu kvalitetnu zemlju i onda bi punili proračun jedinica lokalne samouprave, a u tom slučaju država je ta koja bi trebala biti skrbiti na takav način imovini. Jel? Može li se reći, evo, da je vila Aurora u Trstenom, čija je obnova upravo ovih dana započela, ima 3 godine roka da se taj objekt dovede u ugostiteljsko turističko izdanje. Dobar primjer gospodarenja, dakle, izdata je koncesija od 30 godina. A vidite, ono što sam naučio kad sam došao u ministarstvo, znači da nema jedinstvenog modela. Znači, svaki ima u sebi određeni problem.
Konkretno, projekat o kojem vi govorite je model bio zakupa. To ne znači nužno da je to loše. Ne znači nužno da se taj ugovor isto tako jednoga dana ne može raskinuti. Znači, ono što je u ovom trenutku nešto najteže, a to je kupoprodaja, odnosno prodaja ovakvih vrijednih objekata poput ovoga, i on kad promijeni svoje vlasništvo, onda on biti dolazi u problem. Tako da, da li je riječ o zakupu 10, 15, 20, 30, 50 godina, to je sada manje bitno od onoga koliko je, da li taj objekat uopće će doći u svoju svrhu, odnosno da li će on doprinijeti gospodarskom razvoju. Koliko takvih nekretnina u vlasništvu države ima na području Dubrovačko-neretvanske županije? Pa ako govorimo o sukcesijskoj imovini, znači o nečem što je proizašlo iz prethodnih razdoblja, Ministarstvo državne imovine je u biti podnosilo zahtjeve prema svim jedinicama lokalne samouprave, konkretno 556 jedinica lokalne samouprave, dobili smo 170 zahtjeva, iako ih mi u ministarstvu vodimo oko 190 zahtjeva, odnosno 190 predmeta koje je vezano za ovakvu problematiku. Konkretno na području Dubrovačko-neretvanske županije je nekakvih 24, mislim, predmeta koja bi imala ovako jednu sličnu priču, ali kažem, ona u sebi uvijek ima jednu svoju težinu rješavanja nekakvih imovinsko-pravnih odnosa, ili se pojavljuje nekakvi imovinsko-pravni odnosi neosnovano, ali definitivno da to na cijeli taj proces prodaje, davanja u zakup ili bilo što drugo, u biti stvara jedan dodatni teret koji na kraju rezultira s tim najčešće poništavanjem natječaja. Nije dobra poruka za investitora. Evo, na ovoj sjednici vlade koja je u veljači održana u Dubrovniku, među ostalim se i dala državna nekretnina na Lastovu koja je namijenjena za projekt turističke zone. Možemo li nešto više o tome saznati? Možemo, evo danas smo i razgovarali bili sa načelnikom općine i razgovarali smo i sa županom. Znači, je riječ o predmetu koji je u biti pomorsko dobro koje se nastavlja na građevinsku zemljište koje je u vlasništvu Republike Hrvatske. Sukladno tome, ministarstvo je objedinjeno objavilo natječaj. U samom postupku natječaja pojavio se jedan sudski spor kod jedne fizičke osobe koja je dovela pitanje cijeloga projekta. Da se taj spor ne završi, postoji jedan model o kojem smo danas razgovarali, koji bi se trebao raditi u suglasnost ministarstva, odnosno koje bi trebalo provjeti ministarstvo mora, prometa i veza kao pomorskom dobru. Pa ćemo vidjeti, to je jedan od pravaca djelovanja, kao i ova vezano za marinu u Pločama, kao i vezano za Mljet. Znači, rješenja postoje, ali ono što nije dobro, nije dobra poruka investitorima. Ali vi ako objavite natječaj i onda u samom natječaju pojavljuju se nekakve ovakve stvari, stvara jedno nepovjerenje za sve one buduća ulaganja. Znamo da klima u društvu u Hrvatskoj dugo godina je bila nekad je stvorila jedno nepovjerenje, a sada upravo kroz ovako djelovanje Ministarstva rada naglasio sam da vlada je žela stvoriti povjerenje u društvo, u pravosuđe, u samu transparentnost rada. I zato nisam sretan da se pojavljuju takvi natječaji koji na kraju završavaju nezaključenim ugovorom. Jedan od njih je upravo ovaj koji ste spomenuli. Ali evo, idemo dalje. Koliko ima interesanata za takve natječaje? Pa ovisi je u području. Mi smo sad recimo imali, ne znam, jedan natječaj, konkretno riječ je hidrobazi u Puli, gdje nekoliko puta smo bili zamoljeni od strane investitora da produže se rokovi, da se pokušaju sklopiti možda nekakve bolje analize na koji način nešto napraviti, da bi na kraju ne pojavio se niko na natječaj. Ali imate recimo i situacija gdje objavite nekakav objekat gdje pojavi se desetak njih gdje ode cijenu nekako možda nerealne uvjete. Tako da nema to jednostavno pravila. Možda je prije govoriti o atraktivnosti same lokacije pa bi možda došli do ovakvog rješenja. Uglavnom ima investicije. Od investicije do investicije. Čini se, brojna su zemljišta darovana kao na ovoj sjednici vlade koju smo spominjali. Uz ovo današnje darovanje za izgradnju škole, spominje se i vojna građevina s pripadajućim zemljištem u zračnoj luci Dubrovnik. Dobro, ja bih što se tiče te vojne imovine objasnio jednu proceduru da u Ministarstvo oružanih snaga Republike Hrvatske ima vojne objekte pod upravljanjem. Znači, procedura je ta nakon zahtjeva jedinice lokalne samouprave da Ministarstvo oružanih snaga Republike Hrvatske podnosi zahtjev prije svega Ministarstvo državne imovine, nakon toga Ministarstvo državne imovine MORH-u na način da li je ta imovina perspektivna, odnosno nije perspektivna. Nakon što se izjasni Ministarstvo državne imovine, tada se ide u proceduru davanja suglasnosti. Ovdje je riječ o najčešće nekretninama koje su puno većih površina, gdje po meni treba biti jedna ozbiljnost investicije u budućnosti, ali to ćemo vjerojatno kroz izmjene zakona
o jedinici izmjene zakona o državnoj imovini iduće godine, možda te stvari definirati bolje, tako da kad se dogodi već darovanje ovakve jedne nekretnine, da ono sebi ima svoju svrhu. Jel? Ja sam skloni tome kad da jedinica lokalne samouprave napravi elaborat o parceliranju, da kaže jednostavno što će biti društveno korisna svrha, odnosno što će biti komercijalna svrha, pa da možda u startu projekat podijelimo prema nekakvom krajnjem cilju. Jako puno je tih vojnih nekretnina na otoku Lastovu. Pa evo, danas sam spomenuo i taj dio, znači ista stvar, velika je površina, na otoku Lastovu uistinu postoje brojni problemi vezano za pitanje državne imovine, jer puno toga je bilo naznačeno kao društvena imovina gdje se Republika Hrvatska automatizmom upisivala u vlasništvo. Danas smo razgovarali konkretno o tim problemima najviše, ali dotakli smo se upravo tih vojnih objekata gdje postoji jedna indicija želja da se razgovara sa Ministarstvom oružanih snaga što će biti u budućnosti tim objektima, odnosno da li će postati sukladno prostornim planovima i moguće investicije, odnosno natječaje. Diljem županije jako je puno bivših odmarališta, Crvenog križa u Mokošici, brojne su takve nekretnine. U kakvom su one trenutno statusu, da ih poimence ne nabrajamo? Pa oni su u statusu, kako sam rekao, nema jedinstvenog rješenja. Svaki taj predmet u sebi ima određeni problem. Da li se upisivala jedinica lokalne samouprave, da li se pojavio nekakav problem iz pretvorbe, da li se pojavio nekakav slučaj zabilježbe, odnosno sudskoga spora. Na čelu to su sve predmeti, odnosno vrijedne nekretnine koje pogotovo nakon području kao što Dubrovačko-neretvanska županija uistinu mogu stvoriti jedne uvjete za generiranje i turističkog prometa i samog gospodarskog rasta. Na nama kao resorno ministarstvo je želja u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave to što prije staviti u svoju funkciju. Međutim, ako imate nekakav pravni spor, ako imate nekakav problem, onda jednostavno to treba prije riješiti. Najgore je ono što sam rekao, da sada nešto ide što nije spremno na natječaj, onda na kraju kažemo investitoru, novci koji si uložio analize i pripremu ponude, ipak neće ići. Tako da nek ti predmeti još malo sačekaj. Do kraja dana ste u Dubrovniku, mislite li da ćete se do kraja mandata još koji put vratiti na krajni jug? Pa evo, ja bih iskreno imao želju, upravo kako sam rekao, za ove projekte koje smo darivali, da pokušamo još jednom zaokružiti priču i da nastaje uistinu i možda uživanje u samom muzeju Austro-Ugarske mornarice, u akvariju ili bilo kojem drugom kampu ili nečem što će doprinijeti donošenje novih zakona, jednostavno da vidimo i rezultate koji budu pipljivi kako za nas, tako i za građane Republike Hrvatske. Ministre, puno vam hvala na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, bio ovo ministar državne imovine Mario Banožić koji je danas u posjetu Dubrovniku. Kao što smo već rekli, u 18 sati sudjelovat će na svečanoj sjednici općinskog vijeća općine Konavle gdje će darovati, država će darovati zemljište u vrijednosti od 11 milijuna kuna na kojem će se graditi osnovna škola u Cavtatu. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!